Sa 35 kreveta, talasoterapija Opatija postaje sekundarni COVID centar u Primorsko-goranskoj županiji. Danas u županiji 367 novo oboljelih od koronavirusa. U bolnici se nalazi 130 pacijenata, 19 ih je na respiratoru. Tijekom korona krize bitno je sačuvati mentalno zdravlje. KBC građanima nudi psihološku pomoć. Otvorene su dvije telefonske linije za djecu i odrasle. U nedostatku društvenih i kulturnih događanja podsjećamo vas na veliku izložbu posvećenu profesoru Baltazaru u Muzeju moderne i suvremene umjetnosti. Sutra na Rujevicu stiže Dinamo, igramo kod kuće i želimo nastaviti dobar niz, poručuje trener Simon Rožman. Sutra se očekuje promjenjivo oblačno sa sunčanim razdobljima, puhaće umjerena i jaka bura. Klinika za liječenje, rehabilitaciju i prevenciju bolesti srca i krvnih žila Talasoterapija Opatija postaje sekundarni COVID centar u Primorsko-goranskoj županiji. Na odjelu fizijatrije u tijeku su pripreme za prihvat prvih pacijenata, čiji se dolazak očekuje sredinom sljedećeg tjedna. Evo, kao što vidite, taj prostor prenamijenjen za prijem COVID pacijenata kojima nije potreban respirator, nego samo terapija s kisikom. Tako da ćemo napraviti sve da ti pacijenti koji dolaze k nama osjećaju se što ugodnije. Za srednje teške bolesnike spremno će biti 35 kreveta, a nadstandard u liječenju Opatijska bolnica zadržat će i u ovom slučaju. Sobe su jako dobro opremljene. Svaka ima televizor, telefon i pristup internetu. Pacijenti će se, kao što je uobičajeno kod ove pandemije, pratiti video nadzorom. I ovdje će biti jedna bazna stanica i tu ćemo staviti veliki ekran gdje će se vidjeti, sad trenutno nema jer je u pripremi, ali tu će biti, znači, vidljivo svih 17 kamera, odnosno koliko je soba gore. Tako da tu će biti jedna i dole u prizemlju ćemo staviti još jednu takvu istu stanicu. Odjel će biti izoliran od ostatka klinike, a za osoblje podrazumijeva strože zaštitne mjere. Znači, to je posebno oblačenje u određena odjela koja su po određenim normama i ono što će morati još, morat će se raditi pojačano nego što se radilo prije, zato što je sad sasvim druga djelatnost, dobivamo nešto novo što će biti za naše ljude isto novo, ali spremni smo za sve, za ovu populaciju, da budemo svi na prvoj liniji, da pokažemo da smo jedan tim. Prenamjena odjela za fizijatriju u COVID odjel iziskivala je reorganizaciju poslovanja i preraspodjelu medicinskog osoblja. Organizirali se jesmo. Naravno da dijelimo probleme svih ostalih, imamo kadar koji je bolestan, koji je u izolaciji, imamo 10 ljudi koji su izvan ustanove, ali unatoč tome mi smo spremni zapravo organizacijski podnijeti ovaj teret i vjerujem da će to biti dobro. Uz COVID odjel klinika će normalno nastaviti sa svojom specijaliziranom djelatnošću. Najbitnija poruka našim bolesnicima koji koriste usluge talasoterapije Opatije iz područja kardiologije i ostalih djelatnosti, da je ovo potpuno sigurno, da je tim koji vodim u Opatiji već duži niz godina uvijek profesionalno obavljao svoj posao, pa će i ovog puta sa visokim standardom, tako da nema bojazni ni za koga da za horizontalno vrto širenje zaraze i mogu na potpuno siguran način doći obaviti sve svoje pretrage. Prihvat prvih COVID pacijenata u Opatijskoj bolnici očekuje se u srijedu. Broj COVID pozitivnih slučajeva u Primorsko-goranskoj županiji povećao se za 367 i ukupno iznosi 3495 bolesnika. Tijekom jučerašnjeg dana umrlo je 5 osoba. Ono što primjećujemo da, s obzirom na ovako veliki broj testiranja koje se svaki dan radi u Primorsko-goranskoj županiji, jučer je bilo oko 1318 točno testiranja, da je udio zaraženih se stabilizirao na nekih 30%, što bi mogao biti prvi znak jednog određenog stabiliziranja i ovako visokih brojki. Posljednjih dana stabilan je i broj osoba na bolničkom liječenju u Riječkom KBC-u, gdje se trenutno nalazi 130 pacijenata, među kojima je 19 na respiratoru. Broj zaraženih raste, ali broj onih kojima je potrebna najakutnija skrb je ipak relativno stabilan. Mi imamo nekih 95 osoba koji su zaraženi iz domova,
za starije osobe i socijalnih ustanova itd., ali to je relativno mala brojka u ovako jednom visokom broju. Dnevno se u Nastavnom zavodu za javno zdravstvo Primorsko-goranske županije u prosjeku testira gotovo 1000 građana, a od ponedjeljka otvaranjem parkirališta prema ulici Potpinjol testiranja bi se trebala provoditi brže i efikasnije, i to u automobilima. Ja apeliram sada na sve naše građane da zatraže od svojih liječnika ispis elektronske uputnice. Ukoliko je taj ispis elektronske uputnice u vozilu, on će nama omogućiti protočnost jer nećemo morati administrativno unositi sa njegove iskaznice podatke u kompjuter, povećat ćemo tu brzinu. Dakle, ja bih čak to uvjetovao. Cijepljenje protiv koronavirusa kao jedine učinkovite mjere trebalo bi započeti početkom sljedeće godine. U tom prvom valu cijepljenja prednost će imati djelatnici zdravstvenih i socijalnih ustanova. I mi smo već napravili te planove. Tome će se poslije pridruživati ljudi sa kroničnim bolestima, stariji građani, ali u ovoj prvoj fazi, dakle, mislimo targetirati i napravit ćemo to da na najkvalitetniji način, što je moguće kvalitetnije i brže, procijepimo upravo ljude, rekao sam, u socijalnim ustanovama, naše starije sugrađane koji su tamo, kako bi tu najosjetljiviju populaciju zaštitili na najbolji mogući način. Nažalost, cijepljenje mnogi građani ne vide kao spas od koronavirusa. Jedni od njih su i članovi inicijative Prava i slobode koji su danas na Korzu prosvjedovali protiv cijepljenja. Brojevi su telefona KBC-a Rijeka na koje ćete, ukoliko ste pod stresom zbog situacije uzrokovane koronavirusom, svakog radnog dana od 9 do 16 sati dobiti stručnu psihološku pomoć. Izvolite, dobar dan, dječji psiholog. Posebna je linija pritom otvorena isključivo za djecu. Pa zato što su djeca jedna ranjiva skupina i imaju, vezana su uz neke svoje specifične probleme koje kod odraslih ljudi se ne javljaju. A mi ovdje radimo baš sa klinički psiholozi koji radimo sa djecom, pa mislim da smo tu i najmjerodavniji da možemo dati neki savjet. Najveći problem za djecu u ovim okolnostima, smatraju psiholozi, je socijalna distanciranost. Djeci je nekako prirodno da su u socijalnom okruženju, da su sa svojim prijateljima, da su vani na igralištu, što im je sada dosta reducirano. I ono o čemu stalno govorimo, to je nemojte previše ih puštati na ekranima, raznim na kompjuterima, mobitelima. Sada su neminovno tome više izloženi. Telefonske linije za psihološku pomoć KBC-a Rijeka otvorene su još u ožujku, za vrijeme prvog vala koronavirusa. Ovime smo se otvorili zapravo za građanstvo naše županije prvenstveno, mada mogu vam reći da su zvali iz drugih županija na te telefone. Ne bi li imali mogućnost da čuju ljudsku riječ, da porazgovaraju s nekim? Puno naših sugrađana nema potporu, nema sugovornike u svom okruženju. Mnogi se od njih izuzetno teško prilagođavaju postojećim epidemiološkim mjerama. Ove koji su skloni socijabilnom ponašanju, druženju, njima je izuzetno teško što taj ritam življenja naravno sada je nemoguće ostvariti. Onda imamo jednu skupinu ljudi koji su već dulje vremena u nekakvim psihičkim teškoćama. S pojačavanjem i produljavanjem ovih uvjeta koji nisu normalni uvjeti življenja i te smetnje se naravno mogu intenzivirati. Pored telefonskog savjetovališta organizirana je i psihološka pomoć djelatnicima KBC-a Rijeka, a u suradnji sa Sveučilišnim savjetovališnim centrom i psihološka podrška za studente i djelatnike Sveučilišta u Rijeci. Darivatelji krvi danas su imali radnu subotu. U osnovnoj školi Srdoči akciji se odazvalo 37 darivatelja, a 36 ih je uspjelo dati krv. Svaki darivatelj je zlata vrijedan jer situacija sa zalihama krvi mijenja se iz dana u dan. Zalihe su van otprilike kao što je vrijeme ovih dana. To znači možemo vidjeti sunce jedan dan, ali onda se naoblaši pa padne kiša i tako dalje.
Tako da, je to jedno konstantno negdje na granici i zato molimo sve darivatelje neka dođu, neka se odazovu na akcije, neka odu na transfuziju kad je to potrebno, jer krvi uvijek treba, svaki dan. U današnjoj akciji prevladavali su darivatelji s puno darivanja, a svi sa istim motivom pomoći nekome. 35, 6, možda 40, tako otprilike. Čisto humani razlozi, nešto drugo. Osjećaj poslije je fantastičan i sam nekom pomogao. Po pravilu mislim da mi je ovo 27. po knjižici, a ima još jedno par što je prošlo ovako. Motiviru, pa ništa, to je najmanje što mogu dati. Imam dobru krv, pa zašto ne podijeliti potrebitima? Naročito sad u ovim glupim vremenima, teškim. Krv je danas dao i riječki gradonačelnik kojemu je ovo 35. darivanje. Podsjetio je kako za krv nema zamjene. Sva krv potrebna bolesnicima se može dobiti isključivo dobrovoljnim darivanjem. I zbog toga je važno da svatko tko to može, ko nema neku kontraindikaciju zdravstvenu, se odluči i postane darivatelj. Ne boli, a čini se dobro djelo. Dugogodišnji darivatelj Mile Dobrota sada je volonter aktiva darivatelja na Srdoćima. Dao sam 60 puta, žao mi je što nisam mogao više. Do 67. godine sam dao krv, sad ima 73. Svima ljudima dobre volje pozivam, dođite, dajte krv, spašava jedan život. Darivatelj Goran Lončar posebno je pozvao mlade sugrađane da se odazivaju akcijama darivanja krvi. Ja sam osobno dao prvi put krv sa 18 godina, navršenih 18 godina, u vojsci kad sam usluživao vojni rok. Tako da od tada evo, redovito dajem krv i pozivam tako i sve ostale mlađe da se pridruže ovom humanom činu, jer evo, humanost stvarno nema ni godina ni granica. Sljedeća akcija darivanja krvi održat će se na Jelenju od 19. prosinca u prostoru Doma Dražice, a krv se radnim danom može dati u Zavodu za transfuziologiju KBC-a Rijeka. Živio jednom nadaleko čuveni izumitelj, zvao se profesor Baltazar, bavio se čudnim izumima. Ovim riječima 1967. godine počela je prva epizoda animirane serije Profesor Baltazar. Sa svojim maštovitim rješenjima ušao je u legendu, a 53 godine kasnije njegov lik i djelo inspirirali su izložbu 51.000 Baltazar grad u Muzeju moderne i suvremene umjetnosti. Izložbu je u mjesec dana posjetilo nešto više od 2000 ljudi. Čime smo izuzetno zadovoljni, obzirom da se evo, nalazimo se u takvom nekakvom vremenu kada nam je najvažnija briga zapravo ne toliko da nam dođe što više ljudi na izložbu, nego da nam ne dođe previše ljudi. Interes za izložbu i dalje je veliki, ali zbog epidemiološke situacije nema organiziranih vođenja. Najveća izložba posvećena animiranom geniju profesoru Baltazaru, ali najveća izložba programskog pravca Dječja kuća EPK Rijeka 2020 predstavlja grad u kojem bi svatko želio živjeti. U Baltazaru, u tom animiranom serijalu, taj dobri profesor rješava probleme svojih sugrađana i rješava ih na potpuno nenasilan način. On promiče slobodu, toleranciju, različitost i upravo zbog toga bilo nam je bitno postaviti ovu izložbu. U izložbi jednako uživaju djeca i odrasli. Koji su bili djeca nekad i kojima je Baltazar označio njihovo djetinjstvo? Tako da oni svi reagiraju i jedni i drugi odlično. Mislim da se ovi stariji malo podjetinje i da se počnu malo ponašati kao djeca. Izložba je podijeljena na dijelove Svemir, more, rijeka i grad. Posebnu pažnju izaziva Baltazarov izumiteljski stroj kojeg je izradila umjetnica Lina Kovačević. No iako stroj plijeni pažnju, jedan drugi jestivi eksponat posjetiteljima je puno draži. Rekao bih da je najdraži point svima sladoled. Kušati sladoled iz ove starinske škrinje i uživati u čarolijama profesora Baltazara posjetitelji mogu svakog dana osim ponedjeljka sve do 23. siječnja sljedeće godine. I neka posjete ovu izložbu jer, evo, nažalost, iako je Rijeka Baltazar grad, izložba 51.000 Baltazar grad je u Rijeci privremeno, ne stalno, tako da iskoristite to vrijeme.
Osnovna škola Kostrena je dan škole zbog epidemiološke situacije proslavila online. Osnovna škola Kostrena ima 344 učenika i 50-ak zaposlenika. Danas slavimo virtualno. Pa smo i ovaj dan škole danas na neki način obilježili tako što smo se u 10 sati svi zajedno povezali putem aplikacije MS Teams i jedni drugima čestitali našu 14. godišnjicu. Iako je izostala tradicionalna priredba, darovi nisu. Učenici su dobili nove školske ormariće za odlaganje knjiga i pribora. Točnije njih čak 384. Jako nam je drago što smo mogli poduprijeti nastojanja osnovne škole Kostrena da se organizira cjelodnevna nastava, to je školovanje. Naravno, osim lakših školskih torbi, što je jako važno za učenike, oni će sve svoje zadaće i obveze školske moći napraviti u samoj školi. Ovo je prvi puta u školi da se zapravo odgovorilo na ono što su učenici zaželjeli. Naime, mi smo prije 2 godine uključili se u jedan međunarodni projekt i tada su učenici zajedno sa svojim prijateljima diljem svijeta razmišljali o tome što žele, kakvu školu žele. I kao prvo što su poželjeli, željeli su školske ormariće. Tom prigodom predstavljen je istraživački projekt Bez busoli. Podršku projektu dao je i Savjet mladih općine Kostrena, koji je pokrenuo likovni natječaj u kojem će 7 najuspješnijih radova učenika biti nagrađeno tabletima. Djeca su posebno pogođena ovom situacijom iz razloga jer se njihov život drastično mijenja i djetinjstvo, te odrastu u jednom virtualnom svijetu. I evo, nažalost, sva djeca nemaju iste uvjete doma za usporedbi kada su u školi, pa smo odlučili toj djeci pomoći. Potrebe i projekte škole, iako nije njezin osnivač, aktivno podupire općina Kostrena. U našoj školi općina podupire na način da imaju učenici organiziran autobusni prijevoz. Isto tako, omogućili smo ove godine da imamo i jednu učiteljicu koja radi na cjelodnevnoj nastavi. Dakle, uvedena je u školu ovdje cjelodnevna nastava kao jedina škola u Riječkom prstenu. Isto tako omogućili smo da i škola ima još i učiteljice koje će omogućiti produženi boravak za učenike od 1. do 4. razreda. Također općina Kostrena financira i program psihološke pomoći učenicima, uređenje školskog vrta, izdavačke projekte učenika, te je nabavila uređaj za dezinficiranje knjiga u školskoj knjižnici.